današnja zborna molitva, kako nas usmjerava u dva pravca. Prvi pravac, da odbacimo što nije kršćanstva dostojno u životu. A drugi je i pozitivan, ne samo da odbacujemo, nego da i gradi. A na kraju krajeva mi možemo svu duhovnost našu kršćansku svesti na ta dva pojma. Jer pokušavam u svom životu izbacivati što nije dobro, a na drugi pokušavam i graditi svoj život kao osoba, kao kršćanin, kao vjernik. Da bi dostojno proslavili ova sveta oltarstva, pomogne svojom milošću, izbacujemo što nije dostojno našeg života, a da isto tako gradimo. Ne radi se uvijek samo o osobnom životu. Nekad imaju obitelj, nešto što bi trebalo izbaciti, što ne ide. Nekad imamo misiju našu, gradimo. A imamo i našem narodu, puno stvari, stvarno narod treba izbaciti, ali zahvaljujući svojoj vjeri, puno smo izbacili stvari. Nekada uvijek se čovjek voli uspoređivati, uspoređujemo i narode i sve, i hvala Bogu, za stoljeća, koliko smo naš narod kršćanski, puno je stvari promijenio, puno novih stvari pozitivno gledaju svoj život. Ali uvijek osobni život jedne zajednice, obiteljnog naroda ima šta je u životu toliko posla da čovjek sam ne može, uvijek s Božjom milošću, blagoslovom Božjim snagom, može čovjek uvijek rasti pojedinačno, obiteljski, misijski, a isto tako kao cijeli naš narod. Pokajemo se za svoje grijehe da dostojno proslavimo sveta oltarstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sam griješio mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Blagoslovljenicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.